Dobrodošli u afirmacije, sada je pravo vrijeme za mene. Što to znači sada je pravo vrijeme? Vrijeme u kojem se nalazite, taj famozni sadašnji trenutak, uvijek je taj trenutak koji imate da napravite nešto za sebe ili za nekog drugog. Što znači raditi nešto za nekog drugog? Uvijek bismo trebali početi od sebe, što mi zaista želimo napraviti za nekog. Ali reći ćete, pa ja radim više toga što ne želim nego što želim i većinom radim stvari za druge ljude. E pa nemojte. Ili barem stanite i razmislite zašto radite neke stvari za nekog drugog. Ispašće da puno toga radite iz ljubavi, zato jer volite ljude, zato jer im želite napraviti pjačer, rekli bi mi ovdje. Znači želite im napraviti neku ljubav, želite im napraviti nešto lijepo. Ili radite zbog sebe, da bi možda imali neku kasniju korist ili da bi se naprosto osjećali bolje ili dobro, vidi što sam napravila, kako je to lijepo. Možda zaista nema nikakve veze s vama, možda vas je puka muka natjerala da radite nešto za nekog drugog. Ali opet to radite ili zbog nekog novca, ili jer mislite da se to od vas očekuje, ili zato jer mislite da bi bilo dobro da se to tako napravi, eto niko neće pa morate vi. Ili. Svi mi imamo neki svoj razlog zašto radimo stvari za nekog drugog, onako na autopilotu, bez da stvarno razmislimo, pa dobro, ok, radimo ovo iz dana u dan, šta mi to nosi? Jel se osjećam bolje? Jel se ta osoba osjeća bolje? Kakav odnos stvaram? Jel to neka zavisnost? Jel to neka, ne znam, da li meni to treba, da li toj osobi to treba? Možda će se sve nastaviti kao prije, možda ne morate ništa mijenjati, ali barem svjesno napravite taj odabir. Nemojte se dignuti ujutro i kao po autopilotu, kao da živite neki život koji vam je neko ucrtao, zacrtao, a da to niste vi. Ako ste vi sami odlučili, nema problema, to je vaš izbor, to je ta sloboda. Ali ako radite nešto, ni sami ne znate zašto, ne usrećuje vas, ni vas, ni druge oko vas, ili usrećuje druge, a vas definitivno prazni, onda je vrijeme da malo sjednete i da porazgovarate sa sobom i da kažete halo, što se desilo, zašto sam ovdje gdje jesam i zašto mi nije dobro, ako vam nije dobro. Afirmacije su podsjetnik na neke stvari koje možda izgubimo iz vida, na neke stvari koje zaboravimo u dnevnoj strci obavezama. Na stvari koje možda, budući da živimo po autopilotu, svaki dan je isti, naprosto ne stignemo osvijestiti i zapitati sami sebe, pa čekaj, možda ovo može i bolje. Afirmacije su tu da u vama probude osjećaj da stvari mogu biti drukčije i da stvari mogu biti točno onakve kakve vi želite. E pa krenimo. Sada je vrijeme da blistam, da rastem. Sada je vrijeme da uživam u životu, da uživam u svom životu. Sada je vrijeme da mi se sviđa ono što vidim oko sebe. Sada je vrijeme da se svidim sebi. Sada je pravo vrijeme da se svidim sebi. Sada je vrijeme da se zauzmem za sebe. I sada je vrijeme da preuzmem odgovornost za svoj život. Sada je vrijeme da živim ono što pričam. Sada je vrijeme da osvijestim ono što pričam. Sada je vrijeme da vidim što zaista želim, kako to želim, s kim to želim, kada to želim. Sada je vrijeme da vidim što već imam. Sada je vrijeme da uživam u tome što već imam. Sada je pravo vrijeme da odbacim ono što više ne želim, što mi ne služi, što doživljavam kao pogrešan izbor. Ok. Sada je vrijeme da se pomirim sa svojim pogrešnim izborima i napravim bolje. Sada je vrijeme za nove izbore. Sada je vrijeme za novu odluku.
Sada je vrijeme za pravu odluku. Sada je vrijeme da upoznam sebe. Sada je vrijeme da uživam u sebi. Sada je vrijeme za prave ljude oko mene. Sada je vrijeme za društvo koje biram. Sada je vrijeme da biram što čitam, da biram što slušam, koga slušam. I sada je vrijeme da slušam sebe. Sada je vrijeme da volim sebe i da pazim na svoje zdravlje. Sada je vrijeme da vodim računa o svom zdravlju. Sada je vrijeme za zdravlje. Sada je vrijeme za zdravlje, za vitalnost. Sada je vrijeme za siguran korak. Sada je vrijeme za uspravna leđa. Sada je vrijeme za jasan pogled. Sada je vrijeme za ljubav. Sada je vrijeme za sreću. Sada je vrijeme za jasnu namjeru. Sada je vrijeme za jasnoću, za mudrost. Sada je vrijeme. Sada je vrijeme za mene. Sada je vrijeme da ja to znam i da primijenim to vrijeme za sebe. I tako učinim cijeli svijet boljim.